Prva stvar koja radiš, pitaš se što je prisutno, sjedneš, isključiš mobitel, staviš sa strane, stavi si ako želiš i tajmer na 5 minuta, 10 minuta. 5 minuta je za početak, ako nikad to nisi radio, za hrabre 10 minuta, pa prilično dugo zna biti 10 minuta, ali sjedneš sa sobom i pitaš se vrlo, vrlo jednostavno pitanje, na izgled jednostavno, što je prisutno? Što je sad prisutno u mom tijelu? I kao da radiš jedan sken zapravo, kao da onak, ok, počneš primjećivati, osjećam li kakav pritisak u glavi, da li je lice, na neki način, da li imam neki pritisak u prsima ili opuštenost, neko stezanje, da li osjećam negdje, da li osjećam bilo gdje u svom tijelu neku fizičku senzaciju, nešto što je tu. Pričam ovdje sad, govorim za primjer, ako baš želim nešto što je nelagodno. Ne pričam sad o tome, okay, možemo ako i želimo to i sa nekom radošću, recimo ljubavlju koju osjećamo, ali da želimo otkriti što je to što je prisutno, a da je neugodno. Gdje je to u mom tijelu sada? I vrlo često ćeš primijetiti da će te senzacije u tijelu najčešće biti negdje u području čeljusti, vrata, prsa, u trbuhu, nekim ljudima u rukama ili u glavi će im tutnji tijeli. Zapravo tu je negdje baš najčešći gdje osjećamo neko stezanje kao neki grč, neku baš nelagodnu senzaciju. I onda baš biti voljan kad kažem da to osjetiš, primijeti da je tu i drugi korak je onda dozvoliti tome da je tu. Da dozvolim tome što osjećam da bude prisutno. Jer što će prvo doći, prva naša reakcija koja će biti kad je tak nešto nelagodno, ja to znam čak i nakon toliko dugi niz godina, nije uvijek lako ostati s tim, pa onda prva će mi doći ok, želim se ustati. Znači, osjetim i prvo što želim napraviti, zapravo želim se ustati, neću sad psovati, ali idem, jel smijem? Ne znam, jel smijem psovati. Smiješ. Baš to želim se maknuti od toga. I ti ako imaš pitanje ili nešto, slobodno mi pitanje. Samo ti priče. Da, ja vodim emisiju. Da, hvala. Ne sekiraj se. Ja se sekiram da puno pričam. Ali uglavnom, kad je to sad tu prisutno i to je sad sa mnom, da dozvolim da je ovdje, to dolazi ovaj dio, ok, tu je, dozvoljavam si, osjećam to. I onda se pitam, ok, što razmišljam? O čemu razmišljam? Kako mogu karakterizirati ovaj osjećaj? Postoji li neka emocija koju mogu dati, neko ime, naziv ovome tu? Da li je to tjeskoba? Znaš, osjećam tjeskobu, neko će osjećam zavist, osjećam ljubomoru. Što god da je prisutno, reći ok, tu je. I onda se možemo pitati, sad je već ulazimo u korake i korake, ali onda se možemo nakon toga pitati ok, što je tom dijelu mene potrebno sada, u ovom trenutku. Kad malo istražim, kad malo preispitam kakav je ovo osjećaj za mene u tijelu, koje misli imam vezano za to, koje mi se slike pojavljuju u mojoj glavi. Znači ja mogu osjetim recimo neku težinu u prsima i onak zatvorim oči i baš to, dok osjećam tu težinu, dozvolim da mi dođe neka slika u glavu, što god da je prisutno, i onda se jedan podsjetim razgovora s prijateljicom koji sam imala da mi je bio nelagodan. Kažem ok, tu je taj razgovor. Što vjerujem trenutno u tom razgovoru? S kojim sam zaključkom izašla iz tog razgovora? Kako se osjećam prema svojoj prijateljici u ovom trenutku? Kako se osjećam sa sobom sada vezano za taj razgovor u ovom trenutku? Kad malo to istražim, se zapravo pitam ok, što mi je sad u ovom trenutku potrebno meni sada za taj dio, da se možda osjećam bolje, da se osjećam možda više mirnije, možda da osjećam više ljubavi, da osjećam možda da otpustim to, što mi je potrebno u ovom trenutku. I odgovor zna doći stvarno u različitim oblicima, poput, na primjer, moraš više vjerovati. Moraš više vjerovati da će sve biti u redu. Ne moraš ili voljela bih da me zagrliš. Znači, to je kao da čujemo jedan dio sebe koji govori, i to je stvarno jedan dio tebe, koji govori, hej, treba mi pažnje, treba mi nešto sada od tebe. Nemoj otići scrollat, nego budi tu sa mnom. Potrebno mi je vrijeme za sebe da odem u prirodu. Sjećaš se kako nam je bilo lijepo kad smo otišli gore u onu prirodu, kad si sjedila i samo razmišljala o oblacima i smijala se sa prijateljima. Treba mi tako nešto. Treba mi da otpustiš sve i da, ne znam, doslovno legneš u krevet i ne razgovaraš s nikim 4 sata.
Budi sa sobom 4 sata. Znači, ja sam sad ovo malo baš stvarno skratila proces. Ovo je zapravo jedan vrlo poznati proces i uči ga Tara Brach, ga uči, baš se zove RAIN i akronim za to RAIN kao R-A-I-N. Recognize, prepoznati, allow, dozvoliti, i I kao investigate and N kao nurture. I za sve koji će možda to probati sami sa sobom, ono što želim reći da ponekad ćeš sjest i nećeš ništa osjetiti. Ponekad ćeš sjesti i ok, ja sad idem, ja spremna, uzela sam vrijeme za sebe, sjednem se i što je prisutno, Matea? Hoću jest picu. Ok, ne, što je prisutno u tvom tijelu? Isuse Bože, moramo ovo sad raditi? Fakt mi se ne da ovo raditi. Fakt mi se ne, radit ću kasnije. Ne mogu. Ne, Matea, obećala si. Što je prisutno sad u tvom tijelu? Što se događa? Kako se osjećaš? I onda, ok, ajde, kažeš si nešto i onda opet, ko da se odsjećaš? Ne dozvoljavaš se svaki put. Ali kad si dozvoliš i kad prođeš kroz sva ta 4 koraka, ja garantiram kad dođeš na taj, nakon investigation, nakon što otkriješ malo sve što je tu prisutno i dođeš na dio da sebe nurture, da čuješ što ti je potrebno u tom trenutku, to je toliko nježno, to je toliko oslobađajuće, to je toliko ko da si se vratio sebi, evo stvarno u tom trenutku, povratak sebi, dođi doma, dođi k sebi. Okay, i da poslušaš onda to što čuješ, sam taj čin toga da si se poslušao i da si svjedočio svojim emocijama, sebi, je poprilično umirujuć zapravo. A tek što onda ako poslušaš sebi, doista si to omogućiš ono što si čuo da ti je potrebno. Evo, to je najljepši dio onda. I kad ja znam često izaći i sama sa svojih takvih meditacija ili sa klijentima, dakle baš ustaneš se i to više nije ista osoba koja je bila prije 10 minuta. Mi više nismo isti nego što kad smo sjeli u taj tren. Jako ja preporučam svakom za isprobati.